Pa gledajte, on nastavlja, ne znam je li alergija, možda alergija, možda je jugo, možda je neki drugi simptom ili fenomen s kojim je on opterećen. Dakle, nije on taj koji će odlučivati o tome kakva će vlada biti, ko će u njenom sastavu biti, ko će raditi koji posao, niti koliko će potporu zastupnika u Hrvatskom saboru. Vlada je stabilna, to što on igra političku utakmicu oporbe, to je van svih dosadašnjih okvira prakse predsjednika ili predsjednica Republike da baš kontinuirano optužuje vladu, ministre za korupciju ili pak naziva neke meni bliske suradnike bandom. Pa onda ja mogu reći, eto, sigurno je i on korumpiran, sigurno je on banda, sigurno i on laže kada govori o tome da je neko počinio kazneno djelo u vezi prebivališta ili boravišta. Ne znam kakav to pravnik moraš biti, pa da izađeš s definicijom da je to kazneno djelo. Jel' vi mislite da je...